one thing has really stood out. Companies where workers and management actually talk to each other with real collective agreements in place, those companies do better. Better for workers, yes, but also better for the business and better for society. Workers win safer workplaces, better conditions, decent wages, and a genuine say in how things are run. Less injuries means less disruption of business processes and less need to pay for extra cover. Indeed, collective agreements encourage business leaders to think long-term and thus build a company's economic success. Then there's a macroeconomic picture. Countries where we have strong sectoral bargaining are more resilient in times of crisis and have more equal societies. Perhaps most important for society, collective bargaining is an exercise of compromise and therefore democracy. The social partners, workers and employers are agents of democracy. Aktivnosti koje smo proveli u okviru ovog projekta, radionice, intervjue, analizu literature su pokazale da i telekomunikacijski i IT sektor zapravo prolaze niz velikih promjena. Od umjetne inteligencije, promjene strukture zaposlenosti, strukture kompetencija. Sve su to izazovi koje neće biti moguće razriješiti bez socijalnog dijaloga između sindikata, poslodavaca i odgovarajuće regulative koju će morati donijeti vlada. Tako da mislim da ulazimo u razdoblje u kojem će socijalni dijalog biti nezamjenjiv alat za rješavanje ključnih izazova u tim sektorima. Umjetna inteligencija je nalik na vatru. Loš gospodar, ali dobar sluga. S jedne strane može poboljšati naš život, može nam pomoći u rješavanju svih problema, ali s druge strane može ugroziti opstanak ljudskog roda, oduzeti nam posao i učiniti naš život besmislenim. Zato je prilika za sindikate, vladu i poslodavce da umjesto da pregovaraju kao suprotstavljene strane, razgovaraju o umjetnoj inteligenciji tako da traže zajedničke izazove, da zajedničke strategije prodiskutiraju, da pokušaju dogovoriti se kako će se umjetna inteligencija upotrijebiti da bi riješila probleme ljudskog roda na najbolji mogući način, a ne da bi se pretvorila u problem. Ono što bih posebno istaknula kao vrijednost ovog projekta, to je integrativno pregovaranje o kojem smo govorili na mojim edukacijama, a to je pregovaranje nasuprot onom tradicionalnom pregovaranju gdje imamo dvije suprotstavljene strane. U ovom novoj vrsti pregovaranja, integrativnog pregovaranja, imamo dvije strane koje nisu suprotstavljene, nego su na istoj strani, koje zajednički rade na rješenju, gdje se zapravo odnos temelji na iskrenosti i otvorenoj komunikaciji, gdje zapravo dvije strane gledaju kako zajednički iznaći rješenja gdje će svi biti zadovoljni, takozvana win-win rješenja. Zapravo ovo što ja govorim zvuči vrlo idealistički, kako sad zapravo zajednički raditi na rješenju da svi mogu dobiti, ali to je vrlo moguće i u praksi se pokazuju da one korporacije, sindikati, svi ključni dionici koji koriste ovaj način pregovaranja da ostvaruju puno bolje rezultate, imaju manju fluktuaciju zaposlenika, veće zadovoljstvo zaposlenika, a onda u konačnici veću produktivnost, što je onda zapravo dobro za sve. Pojavom umjetne inteligencije dobili smo mogućnost dobiti brzo odgovore na neka složena pitanja. Međutim, kada govorimo o sindikatima, mnoga dodatna pitanja su nam se otvorila. Algoritamsko upravljanje radnim procesima, automatizacija odlučivanja o sudbinama radnika stavila je sindikate u središte borbe ne samo za radna prava, već govorimo o borbi za zaštitu osnovnih ljudskih prava. Digitalni alati koje smo
kroz projekt implementirali pomoći će nam da se još više približimo svojim članovima i da budemo još dostupniji za njihove svakodnevne upite. Osim brže komunikacije, digitalni alati će nam pomoći u našoj boljoj organizaciji i još većoj transparentnosti djelovanja sindikata. Od edukacija bih posebno izdvojio edukaciju o upravljanju radnim vremenom, jer smatram da će mi pomoći u organizaciji posla, smanjenju stresa i lakšem obavljanju zadataka. Pa najvrijedniji dio projekta i edukacije su bile razmjena znanja i iskustava između svih sudionika i predavača, stručnjaka koji su vodili edukacije i projekte. Smatram da su sve edukacije doprinijele mom osobnom i poslovnom razvoju. Smatram da sam i unaprijedio svoje pregovaračke i komunikacijske vještine zahvaljujući predavanjima koje sam dobio od stručnih predavača. Edukacija posebno bi izdvojio u upravljanju vremenom. Ona nam pomaže da se bolje organiziramo, da povećamo učinkovitost, usklađenost poslovnog i privatnog vremena, što će sigurno rezultirati smanjenjem stresa zbog bolje organiziranosti. Motiviralo me stjecanje novih znanja i praćenje digitalnih promjena. Najkorisnija mi je bila edukacija o umjetnoj inteligenciji. Upoznata sam s osnovama novih digitalnih alata, a njihove prednosti vidim u bržem radu, u lakšoj komunikaciji i boljoj suradnji među zaposlenicima. Na ovom projektu od početka je bilo važno naći dobre sugovornike, partnere i kolege koji smo našli u RSR-u, Ivan i Majdak. Također je važno za sami projekt umrežavanje edukacija koja nam otvara neke nove načine i rada i suradnje s ostalim sindikatima i sve to na dobrobit radnika. Republički sindikat radnika na ovom projektu sudjelovao je u svim projektnim aktivnostima kao projektni partner. Posebno bismo istaknuli kvalitetnu suradnju sa Hrvatskim sindikatom telekomunikacija kao nositeljem ovog projekta. Kroz međusoban rad uspostavili smo povjerenje, detektirali smo izazove s kojima se sindikati suočavaju, te smo definirali temelje za buduće aktivnosti i projekte.